Esselamu alaikum, poštovani pratioci i slušaoci Radija Fatih, Radija Islamske zajednice u Crnoj Gori. Naredni termin rezervisan nam je za emisiju Razgovori sa Hafizom i nadam se da ste spremni za naše današnje druženje. Hafize, esselamu alaikum i dobro nam došli. Wa alaikum salam i još bolje te našao, dragi moj Nasr. Hafize, namjerno sam pitao naše slušaoce i pratioce da li su spremni za današnje druženje, jer tema naših današnjih razgovora jeste vjernik je spreman za danas i sutra. Baš tako. Evo, nadamo se uz Božju pomoć, naravno. Prije svega, hvala gospodaru Allahu. Neka je salavat selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi sallam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji su uvijek spremni. Hvala Allahu još jednom na ovim druženjima kojima nas časti da možemo da dijelimo razmišljanja, blagodati koje dobijamo svi zajedno od gospodara svijeta, potencijale skrivene i vidljive, ovisno o tome hoćemo li ih potrebiti na pravi način. Ovu sam temu naslovio sa vjernik je spreman za danas i sutra. Interesantno, dragi slušalci i slušateljke, meni je mnogo interesantno i zanimljivo analiza, dakle, onoga što osjećamo, onoga što pričamo i onoga što ne pričamo, a komuniciramo. Čuj ovo, i onoga što ne pričamo, a komuniciramo. Jer postoje razne komunikacije, i verbalne, i neverbalne, tako da ljudi trebaju biti svjesni da oni pričaju svakog trena. I sva ta njegova priča itekako ostavlja trag na njemu i na one koji ga okružuju. Od velike važnosti je da dobro vodimo računa šta zapravo pričamo. Šta komuniciramo? Kako komuniciramo? Zbog čega? Odakle? Šta hoćemo sa tim? Koji nam je cilj? Obzirom da mi koristimo često u našem svakodnevnom životu jesi li spreman, jesi li pripremio to, jesi li spremio ispit, jesi li ovo. Kako idu pripreme, a? Trening, treninzi i tako dalje. E, idemo malo na jednu kratku pripremu, pa ćemo onda. Ja sam to negdje spominjao. Pitali su jednog svjetskog reditelja koji je baš ono stručnjak, dobije neke nagrade zbog filmova, dakle, toliko gledanih u svijetu, i pitali su ga, naravno, u intervju s njim, reci nam koja je tajna tvoga uspjeha. A on je odgovorio tri stvari. Prva stvar, priprema. Druga stvar, priprema. Treća stvar, priprema. Zamisli ovo, mensore. Dakle, čovjek je, dakle, ukazao na važnost same pripreme da bi čovjek mogao da vidi uspjeh, da ostvari ono što je zamislio. Jezičari, kada analiziraju riječ spremnost, ona između ostalog ima nekoliko značenja. Jedna od njih je biti spreman. Druga je pripravan i biti gotov. Naslovno, zgotovio se, kaže onoga, jel da je. Riječ je, dakle, o osobini onoga koji je duhovno, tjelesno i materijalno opremljen, spreman i gotov. Naučen, uvježban, osposobljen za nešto, dorastao i duhovno sazreo. Sve to znači spremnost. Oni koji ne uče i ne vježbaju život i nemaju instruktora da sebe voze, ovo podlačim, da i sebe voze, lako je voziti auto. Ali voziti sebe kroz život, to je malo teže. Dakle, oni koji nemaju instruktora da voze
sebe kroz ovaj prolazan život i ne spremaju se za vječni život. Oni imaju redovne psihofizičke udare, sudare i katastrofe koje ostavljaju neopisive traume koje se ne mogu medicinski rehabilitirati. Većina naučnika, stručnjaka, obični ljudi pa i mnogi vjernici za ovo vrijeme naše u kojem živi ova naša generacija kažu da se živi u tragičnom, bezizlaznom položaju. Zašto? Jer su zavladale čudne međuljudske bolesti kojima se rijetko nalazi lijek. Neke od njih, da nabrojimo, svima poznate, predrasude, individualizam, ropstvo kreditima i dobročiniteljima, odsustvo duhovnosti, neodređenost, neuravnoteženost, odvratnost prema svemu lijepom, pozitivnom, megalomanski projekti od kojih ljudi najmanje imaju korist. Kod većine se dešavaju dvije krajnosti, kada nemaju, boluju i ne umiju, a kada imaju, ne čuju i ne poznaju. Što anonimni pisac reče, na ovom svijetu postoje dvije tragedije. Jedna je tragedija kada se ne može dobiti ono što se želi, a druga je kad se dobije to što se želi. Svi mi, braću i sestre, plemenite duše, imamo velike pripreme, dakle, na svim poljima u našoj svakodnevnici. A zašto? Da bismo dobili ili prezentirali ono što će nas samo neko vrijeme učiniti zadovoljnim. Namjerno sam rekao učiniti zadovoljnim, a ne sretnim, jer mnogi mogu biti zadovoljni, a da nisu sretni. Mnogi mogu biti i uspješni, ali da inače nisu sretni. Među ovim pripremama su i sve ove pripreme od one obične pripreme za izlazak u šetnju, pa priprema za sastanak, za nastup, priprema pred ispit, priprema za govor i ugovor, priprema pred suđenje, tu su advokati na konziliju, priprema pred ženidbu, pa priprema pred putovanje, pa priprema pred sezon. I to su za nas veoma ozbiljne pripreme. Ne odgađamo ništa što je u našu korist. Mi, braće i sestre, plemenite duše, dobro znamo da postoji život poslije života, kojeg danas i nauka potvrđuje. Međutim, koliko se pripremamo za taj život i da li imamo običaj kazati sebi, to i to ću raditi za sutra, misleći na onaj svijet, kako bi tamo imao šta da me dočeka. Neka tvoje djelovanje, tvoje pripreme, tvoj projekat, tvoj trud i zalaganje bude vječno zapisano i živo, jer ćeš to sigurno kod svog gospodara naći. Ne zaboravimo da neko stalno prati i zapisuje svaku našu misao, govor i potez. Svemoćni nam svima poručuje, mi ćemo doista mrtve oživjeti i zapisujemo šta oni pripremaju i šta iza sebe ostavljaju. Čijemo šta oni pripremaju i šta iza sebe ostavljaju. U drugom putokazu gospodar kaže, niti jednu riječ neće izustiti, a da uz njeg nema nadzornika spremnog koji to obilježi i čuva. A da ne govorim o ovim pripremama malo veselijim, mada žene i mlade imaju velike pripreme za datum vjenčanja, je li tako, mesure? Jesi. Ti to najbolje sad osjećaš. Sad vidim.
I u tim pripremama, zamislite, svi su uključeni, svi, nema ko nije, koga god sreteš, e šta ima, dokle, kako, šta ćemo ovo, kako ćemo, gdje ćemo to, na koji način ćemo, pa ne mislim to, pa prijedloga milion, jel da? A gospodar, obratimo dobro pažnju, gospodar nam je već odredio taj susret. Dakle, s njim, i to sa svakim pojedinačno, i to bez prevodioca, kako se spominje u hadisu. I sve nam je stavio na raspolaganje kako bi se za taj susret pripremili. Zato se on robovima koji vjeruju obraća riječima: o vi koji vjerujete, ogradite se Allahom od zla i neka svaka duša vidi šta je za sutra pripremila. Ovo sutra, Mensure. To sam upravo htio, Hafize, to malo da pojednostavimo našim slušalcima. Mm-hmm. Čitajući ovaj naslov, mene asocira da danas je život na ovom svijetu. Sutra je ono što nas čeka nakon preseljenja. Je li tako? Pa to je upravo tako. A da vidimo šta je to. Šta je to zapravo danas? Život na ovom svijetu u vjeri se tretira kao jučer. O, čuj ovo sad, Mansur. Dakle, ovaj svijet. Idemo kao da je završen, čovječe. I sad, obratite pažnju na ajete u kojima gospodar govori tamo šta će sve biti, kako će, pa nemojte ovo, nemojte ovo, nemojte da bude to neko će reći kud nisam uzeo za prijatelja tog i tog, pa da mi da se vratim, da, i to, da to i to radim, pa da mi bit ću bolji, bit ću ovo. Kao da je ovaj svijet, dakle, završen. A vidi, dati ti je život, evo ti ga. Nema da se od one koji će reći sutra, vrati me. Ne, ne, evo, vratio se, evo, evo. Jesi dobio danas na ovaj dan, jesi, evo ti ga. Dakle, ovaj svijet se tretira kao jučer, a onaj svijet kao sutra, sutra. A šta je onda to sad danas? To je ovo sada, što ga sad zovu, moćno sada, tako ga zovu, moć. Jedino vrijeme kad možemo da djelujemo. E, to je trenutak, dakle, moment, ako ga nismo iskoristili sa vlasnikom vremena i svega stvorenog, nemojmo misliti da ćemo nešto vrijedno učiniti i za ovo svjetsko sutra, a kamoli za sutra onaj svijet. Od Hazreti Alije, Allah bio zadovoljan s njim, se prenosi da je rekao: ono što je od života prošlo, otišlo je. A ono što slijedi, nejasno je. A sadašnje vrijeme je prilika. Ovo sad ide, brate, sestre, pripremi se onda. Idemo, pripremi se. Je spreman? Ima ona predaja, toliko je lijepo, baš da je spominjati. Od Božeg poslanika se prenosi da je rekao: radi. Radi za ovaj svijet kao da ćeš vječno živjeti. A radi za onaj kao da ćeš sutra preseliti. I gledaj ovo, molite, kako je bitna priprema. Jednom prilikom je slikovito to Božji poslanik, družeći se sa svojim prijateljima, ashabima, na jednoj dženazi, kako su ispraćali jednu osobu koja je napustila ovaj svijet, i Božji poslanik stoji sad na ivici kabura, groba. I počeo plakati da su mu suze po zemlji padale. Zatim je rekao sljedeće: o braćo moja, za ovaj trenutak se pripremajte. Znači koja je to scena, koji je to trenutak koji ostavlja duboko trag na svako ko gleda taj čin. Braćo i sestre, ne zaboravimo da svi oni koji čitaju prolaznu, a ne i vječnu literaturu, oni će te uvijek odvraćati od vječnih projekata, dijela i stvarnih priprema. Ti isti ljudi, svjedoci smo toga, znali su nas odvraćati družeći se sa nama. I to od najvažnijeg školskog, fakultetskog ispita, za kojeg znaju da je potreban za život. Svi mi znamo da je ispit potreban. A? Završiš školu, što? I taj ispit kojeg polažeš, je što? Valja sutra rad,
Valjda su to osigurati, obezbijeti ovo ono. I bilo je one koji su nas odvacili, daj, ma pusti to, daj, šta pripremaš ispit, ma daj, slušaj, šta ti brigaš, šta jako padne, šta. Zamisli, odvraćali su nas od nečeg, od prolaznog ispita. A kako nas neće odvraćati od pripreme za vječni? Allah, za vječnost. Svi ozbiljni studenti koji pripremaju ispite za oba svijeta, čuju ozbiljni studenti, a? Koji pripremaju, dakle, ispite za oba svijeta, kažu da je najbolje zajedničko pripremanje tih ispita. Znaš, na nastavu, kad zajedno pripremamo, svak zna po neku informaciju, ono što ti nisi razumio, bolje shvatio kad čuješ njega dok on priča, kako je on shvatio, kako je ona, kako i onda to nekako dobije se, lakše tema se zaokruži, jel? Šira slika. Što? Jer su takve pripreme lakše, brže i plodonosnije. E zato se vjernici stalno pripremaju i sve detaljno studiraju i uvijek su spremni i uvijek su u pripravnosti. Jer ne znaju kada će melek smrti svratiti. Niti znaju kakvi će biti rezultati. I ne žele biti poput onoga koji će sutra na onom svijetu reći kamo sreće da sam obavio pripreme u svom životu. Zamislim, on malo prije smo pričali, ej, sutra, već ovo prošlo. Ja lejteni kad dam tole hajati. Ma kud nisam se spremio za ovaj život? Znači, brate, sestro, priprema za život. Zato sve milosni Allah, gospodar svjetova, stalno zove svoje robove da se njemu vrate, pokaju i omile. Ne bi li duše njegovu ljubav postigle? A za tu ljubav robovima je gospodar otvorio bezbroj vrata. Evo nas konkretno. Još smo u Mubarek mjesecu Ređepu. Blaga noć, a? Blagi mjesec. Ovaj mjesec, dakle, on nam je vrata svoje otvorio. Jer Allah u njemu svoju veliku milost spustio. Ovaj mjesec je Allahov mjesec, tako se i zove, u kojem su dvije velike Mubarek noći. Ova jedna noć želja prošla je, Lejletul Ghaib, i ova večeras, Lejletul Miraj, noć duhovnog uzdignuća i fizičkog Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. U ovoj noći koja je prošla, kaže se u predajama da je najčišća duša svih stvorenja Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je začet. A interesantno, u predajama se spominje da se gospodar obratio mjesecu Ređepu. Ko treba što da govori, gospodar dade da govori, pa i mjesec, pa i drvo, pa i kamen. O mjeseće, obraćamo se gospodar. Da li te moji robovi vole i poštuju? A mjesec šuti i ne progovara. Allah ga ponovo pita, a mjesec ređe progovara. Allahu moj, doista si ti onaj koji svojim robovima pokrivaš njihove slabosti. I naredio si stvorenjima da oni jedni drugima pokrivaju mahane. Tvoj poslanik me je prozvao gluhim mjesecom. A što gluhim? Dakle, pravi se da ne čuje mahane i slabosti koje mi činimo, koje nam se dese u ovom mjesecu. Tako da mjesec nastavlja, kaže, čuo sam pokornost i vidio ibadet tvojih robova, a nisam slušao njihove slabosti. Allah će tada mjesecu reći, o moj mjeseče, ti si sa mahanom i moji robovi su sa mahanama. Zbog tebe i njima opraštam mahane. A primio sam njihov ibadet i njihova dobra djela. A mjesec Mirađ, o tome ćemo, naravno neću ja ništa detaljisati, o tome ćemo slušavati i dersove i predavanja,
Ali dovoljno je reći ovo, to je mjesec u kojem je poslanik dobio neupisivu podršku zbog strpljivosti na putu ka Allahu, gospodaru svjetova. I ovaj, i ova noć, dakle koja je prošla, noć želja, i ova noć, noć uzdignuća, noć mirađa, i sljedeća noć, noć čišćenja, berata, sve te tri noći, braći i sestre, pramite duše, one su priprema, ne bili ostvarili, doživjeli četvrtu blagu noć, a to je noć kadra, koja je vrednija od 1000 mjeseci. Pasta, tretiraju se kao pripreme. Za sve postoji priprema. Pa je Allah Đelešanu nas priprema sa ovim blagim noćima. Trenirajte, vježbajte, pripremite se da doživite noć najbitniju, najvažniju za vas. U kojem će, da budem otvoren, u kojem će svanuti svakom čovjeku. Čije u noć u kojem će svanuti. A inače ljudi žive u mraku. Iako sunce sija iznad njih. Najbolja je priprema u svemu. Okrenuti se bićem prema njemu. Prema gospodaru svjetova. Zato, brate, sestro, premnite dušu. Pripremamo li se? Zašto se pripremamo? Šta hoćemo od pripreme? Koga želimo da zadovoljimo našim pripremama? Kad se ne bi pripremao za ovo današnje sutra, šta bi se desilo? I žena i djeca rekli bi, šta je, donesi nam, nema ništa, šta je ovo? Što sjediš? Što se zasjeo? Usjedio se. Jel da? E sad zamisli da budemo bez pripreme za onaj svijet. To isto kada kažemo, kad god nešto pojedeš, to smo stalno govorili, duša kaže amen. Kad god nešto pripremiš za tijelo, za kuću, oko sebe, a da bi tijelo bilo toplo, a da duša ostane hladna, jel? Da duša ne podnosi, da mrzi, da se izoli, da se povlači. Zato završit ćemo ovo druženje sa dovom koji je Boži poslanik učio upravo u ovom mjesecu, u mjesecima pripreme za ostvarenje najuzvišenije noći. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadana. Gospodaru moj, daj nam blagoslov, bereket u mjesecu Rajabu i u mjesecu Sha'banu i daj nam, omogući nam da dočekamo mjesec Ramazan. Molim gospodara da nam probudi pomoru za stvarnu pripremu i za ovaj i za onaj svijet, kako bi bili vjernici koji su uvijek spremni i za danas i za sutra. Amin. Ja rabbel alamin. Amin. Hafize, hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala vam na gostovanju. Nadam se da smo evo ovom emisijom podstakli naše slušaoce da malo više vremena provedu u pripremi za sve ono što slijedi. Evo večeras je također Mubarek noć, noć Lejletul Mirađa, noć duhovnog i tjelesnog uzdignuća poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, i možda je jedna od najboljih prilika da eto večeras počnemo zajedno svoju pripremu za ono što slijedi, a to je upravo Mubarek mjesec Ramazan, mjesec kada ćemo i hraniti i pojiti naše duše. Ja molim Allaha Đelešanuhu da evo i ovaj naš današnji govor bude naš zagovornik u našu korist na sudnjem danu, ne nikako protiv nas. I zahvaljujem se našim slušaocima i pratiocima koji su i ovog puta bili sa nama. Do narednog druženja. Želimo im assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.